pa dana za jedrenje, jučer jake, ozbiljne uvjete u kojima stvarno uigranost posade je bila presudna. Danas odličan dan, navigacija, vrlo zahtjevna, vrlo zabavna i dva lipa štapa, više nego smo očekivali. Jedrenje je bilo super, koji uvijek u šibenskom akvatoriju, uvijek ima vitra i kad je ono oće neće, uvijek ima nekog vitra, uvijek pričekamo i ovo je s ovom navigacijom, današnji, odnosno drugi dan, je isto bio pun pogodak. Znači, mogli smo čekati ono satima za regularne uvjete za štap, a s navigacijom smo opet odjedrili i nismo stali ono doma, tako reći, tako da uvjeti super, organizacija super. Mi smo na kraju zadovoljni s jedrenjem, ukupno drugi. Ono, nismo očekivali ništa, došli smo s malo izmijenjenom posadom. Neki su bolesni, nekima se rodila djeca i tako dalje. Tako da, svašta veselo, a i ovih malo drugih stvari. I eto, ali skrpali smo se, jedri se i idemo dalje. Eto, to je to.